Istraživanje je pokazalo da su Hrvati najaktivniji ljubavnici na svijetu, te da s prosječno 11 partnera ili partnerica spavaju. Što misliš, je li to istina ili ne je? Pa da, ja mislim da nije. Jel vidiš sebe u tom prosjeku? Pa malo veći prosjek. Znači ti si iznad prosjeka? Da. Pa ja mislim da to istraživanje nije metodološki baš dobro napravljeno. A sad da li je to istina, pa ne znam, moguće da je, ali baš sad da li je brojka tolika, ne znam, sumnjam. A jel vidite sebe u tom prosjeku? A ja sebe ne vidim u nijednom prosjeku. Što mislite, da li je to istina i jel vidite sebe u tom prosjeku? Ne vidim se i mislim da to nije istina. Potvrđuje li vaše iskustvo ovo istraživanje? Pa uglavnom. Ma lažu kad vam ja kažem. Jel vidite sebe u tom prosjeku? Ma ni blizu. Jeste li iznad ili ispod prosjeka? Ispod. Ve iznad, šta li ispod? Ne. Jel vidiš sebe možda u tom prosjeku? Ne. Jesi li iznad ili ispod prosjeka? Definitivno ispod. Što mislite, je li to istina i je li vidite sebe u tom prosjeku? Ne, i svi lažu. Nemoj snimati. A ti, vidiš li se u tom prosjeku? Ne, definitivno ne. Jeste li iznad ili ispod prosjeka? Daleko ispod. Jedan jedini u mom životu. Potvrđuje li vaše iskustvo ovo istraživanje? Ne, definitivno. Ma ne, pa svi muljaju. Ja mislim da je. Jel vidiš sebe u tom prosjeku? Ne. Ti si iznad ili ispod prosjeka? Ispod prosjeka. Ja mislim da je. Ja sam stvarno sa malo više partnerica. Znači vi ste iznad prosjeka? Ja sam radio u autobusu, bilo je puno žena. Pa ne znam, ne. Jel vidiš sebe u tom prosjeku? Ne. Jesi iznad ili ispod prosjeka? Ispod.